Slušamo već neko vrijeme i čini se da ne možemo ni na ljeto pobjeći od tih informacija. Postavlja se pitanje hoće li premijer otići u konačnici na neku poziciju u EU. Znam da niste premijer, no kako vi gledate, poznajete ga iz perspektive komentara recimo za poziciju Europskog vijeća. Opet, po koji puta? Dakle, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i predsjednik vlade Andrej Plenković po prvi puta u samostalnoj suverenoj Republici Hrvatskoj dobio je treći uzastopni mandat, povjerenje, obnovljeno povjerenje naših građana za vođenje vlade. I to je još jedan od pokazatelja odlučnosti našeg predsjednika koji sve ove godine ustrajno doprinosi boljitku Hrvatske. Podsjećam da je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Andrej Plenković jedan od rijetkih političara koji je došao iz Brisela u Hrvatsku, vratio se, preuzeo Hrvatsku demokratsku zajednicu. Odradili smo mandat koji je izrazito bio zahtjevan, sa mnogim izazovima smo bili suočeni i evo danas svjedočimo ponovnoj kandidaturi za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice u kontinuitetu. Stoga s vremena na vrijeme ovo pokušavanje usmjeravanja tema u tom smjeru potpuno je deplasirano. Dakle, ulazimo u još jednu izbornu utrku, ovaj puta u kontinuitetu za predvođenje Hrvatske demokratske zajednice. Mandat na parlamentarnim izborima smo dobili, mandat na europskim izborima smo dobili. Vjerujem da ćemo dobiti povjerenje članstva Hrvatske demokratske zajednice za nastavak kontinuiteta vođenja Hrvatske demokratske zajednice, a sve kao priprema za izbore za predsjednika Republike koji slijede i dakako i lokalne izbore koji će uslijediti nakon toga.